Dobrodošli u današnjem videu recept za harmonika ili lepe za pitu od gotovih kora, a tako ukusna i sočna kao da je od domaćih kora. Da krenemo sa pripremom. Potrebno su nam 5 jaja. Ukoliko ne želite da se jaja osjećaju u piti, može i 3 komada. Malo ih umutimo. Dodajemo 2 decilitra jogurta i od pripremljenih 2 decilitra gazirane vode dodajemo 1 decilitar, kao i 80 ml ulja. Pomešamo. 350 g kriška sira, a može i sitni sir za pitu. Ukoliko je kriška sir, usitnimo ga. Dodamo u jaja, ukoliko sir nije dovoljno slan, dodamo i malo soli. Pomešamo viljuškom. Dodajemo 1 kašičicu praška za pecivo. Dve kašike pšeničnog griza, ukoliko ne volite griz može i bez njega, i sjedinimo sastojke viljuškom. Ovim je fil za pitu gotov. Pleh dimenzija 35x25 obložimo papirom za pečenje. Potrebno nam je i 1 pakovanje, odnosno pola kilograma gotovih kora. Odvojimo po 3 kore. U pakovanju koje sam ja koristila, kore su bile malo deblje, tako da je bilo 5x po 3 kora. U nekim pakovanjima ima i više. Potrebno je da ih prebrojimo na početku kako bismo pravilno rasporedili fil. Dakle, postavljamo prvu koru i dodajem 4 kašike fila. Rasporedimo fil jednako kako bi kora bila svuda sočna i pita jednako filovana. Dodajemo preko drugu koru i preko druge kore dodajemo 4 kašike fila. Rasporedimo. Preko treću koru i preko nje 4 kašike fila. Rasporedimo. Gužvamo sve 3 kore zajedno kao harmoniku, odnosno kao lepezu po dužini. Prebacimo u pleh. Ponavljamo postupak dok ne utrošimo sve kore. Dakle, po 3 kore filujemo, jednu preko druge sa po 4 kašike fila. Sve 3 kore zajedno gužvamo ponovo po dužini kao harmoniku. Prebacimo u pleh do prethodne kore. Prebacimo na kraju i posljednju 5. koru i rasporedimo. Preostali fil rasporedimo između kora i sa strane kako bi pita bila svuda jednako sočna. Po želji na kraju pospemo susamom. Ostavljamo pitu da odstoji 15 minuta kako bi dobro upila fil, a mi za to vreme uključimo rernu da se zagreje na 220 stepeni. Stavimo pitu u rernu i odmah smanjimo na 200 stepeni. Pečemo 30 minuta, potom smanjimo na 100 stepeni i pečemo još 10 minuta kako bi se pita lepo ispekla i iznutra, a da kora spolja ne izgori. Toplu pitu poprskamo gaziranom vodom koju smo ostavili sa strane, pokrijemo alufolijom da omekša. Sačekamo da se ohladi ili kao u videu poslužimo toplu. Sečemo tankim oštrim nožem ili još bolje dok je topla kidamo ovako rukama. Ova pita je toliko ukusna i sočna da vam niko neće verovati da je od gotovih kora. Predlažem da je pripremite jer se lako i brzo priprema. Prijatno!